Iza naziva Soba čuda krije se prva soba za terapiju senzorne integracije za djecu i mlade s teškoćama u razvoju i invaliditetom na području Sisačko-moslavačke županije. U Sobi čuda, koja se nalazi u Sisku, za ukupno 77 djece iz Siska, Petrinje te okolnih mjesta, 2 terapeutkinje pružaju terapiju senzorne integracije. Teorija senzorne integracije razvijena je 60. godina prošlog stoljeća, a poteškoća se kao neurološki poremećaj može pojaviti zasebno ili može biti povezana s određenim stanjem, sindromom ili bolesti. Senzorna integracija je neurobiološka aktivnost koja omogućuje primanje i obradu informacija koje u mozak pristižu pomoću osjetila. Pojašnjava nam jedna od 2 certificirane terapeutkinje senzorne integracije iz sisačke Sobe čuda. Senzorna integracija je sve prisutna i u stalnom je tijeku, stoga kod većine ljudi se ona odvija automatski, da oni toga i nisu svjesni. Senzornu integraciju, kaže naša sugovornica, opisuju 2 riječi. Senzorna kao osjetila i integracija kao organizacija tih osjetila. Kada pričamo o senzornoj integraciji, najviše se baziramo na vestibularni, proprioceptivni i taktilni osjet, s tim da su uz njih još i vizualni, auditivni, olfaktorni i gustatorni sustav. Vestibularni sustav je zadužen za informacije mišićnog tonusa, kretanja i ravnoteže, dok je proprioceptivni sustav, on nam daje informacije iz mišića, zglobova i tetiva. Taktilni sustav, koža je najveći organ na ljudskom tijelu i stoga je potrebna i najveća senzorna stimulacija sa različitim taktilnim teksturama. No javiti se mogu i poteškoće senzorne integracije. Kao neurološki poremećaj mogu se pojaviti zasebno ili povezane s određenim stanjem, sindromom ili bolesti. Pa tako imamo djecu koja nam dolaze sa intelektualnim teškoćama, djecu sa spektra autizma, cerebralne paralize, poremećajem pažnje, koncentracije i ostalim poremećajima. Senzorna soba posebno je opremljena za terapiju senzorne integracije. Sa testiranim spravama, terapijskim ljuljačkama, raznim trampolinima, tunelima za provlačenje i ostalom opremom. Terapija senzorne integracije koja se u njoj provodi slična je igri. Pod stručnim vodstvom terapeuta djeca ondje dobivaju ciljane podražaje. Promatraču ili djetetu izgleda kao jedna velika igra, međutim terapeuti imaju važnu ulogu u samom procesu terapije senzorne integracije, gdje oni u principu postavljaju okolinu u kojoj će se dijete osjećati sigurno i u kojoj će organizirati svoju igru na adekvatan način. Jedan od ciljeva terapije senzorne integracije su i poboljšanja u finoj i gruboj motorici. Samo zbrinjavanje, to je briga o sebi, poboljšanje u samoregulaciji i kontrolu nad svojim osjećajima. Terapije senzorne integracije omogućuju djeci da poboljšaju sposobnosti za interakciju s objektima u prostoru, svoje kognitivne, socijalne i govorne sposobnosti. Pristup je individualan, usmjeren pojedincu, usmjeren djetetovim potrebama, s tim da na početku samog tretmana radimo procjenu. Procjena senzorno-integracijskog funkcioniranja, SIPT, ili test senzorne integracije i test praksije, koje nam daje jasne informacije, to jest rezultate o djetetovom funkcioniranju. Na temelju čega onda kasnije postavljamo ciljeve i stvaramo sam plan intervencije. U Sobi čuda, koju je uredila Udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije, terapije senzorne integracije provode se za djecu s područja cijele županije. Njeno otvorenje i opremanje 2016. nakon 2 godine intenzivnog rada od iznimnog je značaja, jer s terapijom se treba početi što ranije u predškolskoj dobi, dok još traje proces senzomotoričkog učenja. Tada se i postižu najbolji rezultati. Najmlađe dijete uključeno u terapije senzorne integracije u sisačkoj Sobi čuda ima tek godinu dana.